Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Studentski objektiv. Moje ime je Lucija Čobrnić. Što više jezika znaš, više ljudi vrijediš, je stara latinska izreka koja prikazuje odrast našeg današnjeg društva. Jer što više jezika znamo, to je veća mogućnost za postići uspjeh i zaposliti se. Koliko je popularno studiranje jezika kod mladih i kako je stanje na Sveučilištu u Mostaru, reći će nam naša današnja gošća, Ivana Skočibušić, studentica njemačkog i talijanskog jezika i književnosti. Draga Ivana, dobar dan i dobrodošla u naš studio. Dobar dan i hvala na pozivu. Molim te za početak na reci malo nešto više o sebi. Pa ja sam Ivana Skočibušić, kako ste već i rekli. Studiram njemački i talijanski jezik i književnost. Trenutno sam treća godina i zadovoljna sam studijem. Kako je zapravo kod tebe se javila ta ljubav za jezicima? Pa sve je krenulo od djetinjstva. Mislim da će se mnogi moji kolege i kolegice poistovjetiti sa tom pričom. Gledala sam njemačke programe na televiziji i tako sam nesvjesno krenula učiti njemački jezik. Kasnije su uz njemački došao i engleski jezik u školi i sada italijanski. Kako si se odlučila za kombinaciju baš ta dva jezika? Pa kako sam već i rekla, njemački sam učila od djetinjstva i uvijek sam ga htjela naučiti još više, da ga znam bolje. A talijanski sam jezik gledala serije i filmove, te mi se svidjela melodičnost tog jezika i zbog toga sam ga upisala. Zašto si se opredijelila za dvopredmetni studij? Pa to mi je bila najteža odluka. Uglavnom, razmišljajući o jednopredmetnom, dvopredmetnom studiju, shvatila sam da ću nakon nekih 3 ili 5 godina, kada završim jednopredmetni studij, dobiti diplomu za jedan smjer, a kada završim za isto vrijeme dvopredmetni, 2 diplome, odlučila sam vjerovati u sebe i upisati studij dvopredmetno koji za sada ide dobro. A zašto si baš odabrala Sveučilište u Mostaru? Pa Sveučilište u Mostaru je bio moj prvi jedini izbor. Mislim da nudi stvarno mnoge studije i ima mnogo izbora i te vjerujem da će svatko pronaći nešto što ga zanima da može to studirati. Jesi li prije već učila te jezike? Kako sam već i navela, njemački sam učila, a talijanski nisam, te sam se sa učenjem talijanskog jezika susrela tek na faksu. Jesi li imala poteškoća s obzirom da tek prvi put se susrela s tim jezikom, a neke već tvoje kolege su imale predznanja? Pa naravno, poteškoće su uvijek tu. Bilo je naravno trenutaka kada sam mislila kako neke kolege znaju puno bolje od mene jer su već učile taj jezik prije, ali kasnije se sve to uspije naučiti i stići. Koja je tvoja najbolja metoda za učenje jezika? Gledaš li filmove, serije, slušaš li pjesme? Pa što se tiče metoda učenja jezika, mislim da ne postoji pogrešan način za učenje jezika. Ja osobno gramatiku učim najviše zato što moram, dok su mi draže metode gledanje filmova, serija ili slušanje glazbe. Je li ti nekada pada teško studiranje dva jezika? Je li ti se pomiješaju možda riječi, neka gramatička pravila? Pa naravno, sa teškoćama se susrećemo uvijek, a posebno kada dolazimo studirati novi jezik koji nikada do tada nismo učili. Naravno da su neki kolege odmah znali barem osnove gramatike toga jezika, a mi koji smo tek krenuli učiti taj jezik, ipak smo sve stigli i sada smo na nekoj opet razini kada ga možemo razumjeti. Jesi li ikada posjetila zemlju u kojima se govore ta dva jezika? Pa u Italiji sam bila već 2 puta. Prvi put 2015. u Genovi, jako mi se svidio grad i sama država, a drugi put nedavno u Asizu, gdje sam već mogla raditi, kako bih rekla, prevoditeljski posao. Znači, uspjela si se sporazumjeti s lokalnim ljudima. I kako ti je to prošlo iskustvo? Je li bilo stresno ili? Pa nije bilo stresno, baš sam se pronašla u tom pozivu i jako sam zadovoljna kako je sve prošlo. A pored toga, u zemljama u kojima se govori njemački jezik nisam za sada nikada bila i velika mi je želja da ih posjetim. Postoji li još neki jezik koji bi htjela naučiti, koji te interesira? Pa uvijek će postojati jezici koji me interesiraju. Za sada su tu francuski i španjolski, a uz njih nadam se još neki jezik. Jesi li se susretala možda s predrasudima ili nekim negativnim komentarima s obzirom da si izabrala studirati ta dva jezika?
Pa sa negativnim komentarima se susrećemo uvijek, tako sam se susrela i ja, ali oni na mene nisu utjecali negativno, nego suprotno, upravo pozitivno, jer su me usmjerili tome da budem što bolja u onome što radim. S obzirom da su danas tečajevi jezika jako popularni, što ti misliš o tome? Je li pohađati tečaj i studirati jezik relativno ista stvar? Studiranje i tečaj su dvije različite stvari, jer studiranje proučava jezik do njegovih detalja, a na tečaju učimo osnove jezika, gramatike, te osnovno sporazumijevanje za svakodnevni život. Misliš li da jednako vrijede zapravo te diplome kad neko završi fakultet i neko dobije certifikat od završenog tečaja? Pa mislim da ne vrijede isto, jer mi se bavimo jezikom svih 5 godina, dok neko na tečaju ide, dok neko na tečaj ide samo par mjeseci ili godina. Što bi poručila mlađim kolegama što možda razmišljaju da upišu jezik? Isplati li se to? Pa ja sam sigurna da se isplati, jer nakon završenog fakulteta imamo diplomu za koju možemo raditi u osnovnim i srednjim školama ili, kako ste već i naveli, u tečajevima. I možemo raditi kao prevoditelji, turistički vodiči i mnogo toga drugoga za što mi još i ne znamo. Ok, hvala vam Ivana na dolasku i želim vam puno sreće u budućnosti. Hvala vam. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja naše današnje emisije. Hvala na pozornosti i vidimo se sljedeći tjedan.